Dobar dan, poštovanje. Evo ja bih nastavila kao što sam već govorila u stanci. Svaka država koja drži do sebe treba imati svoj identitet. Glavni identitet daje naravno kultura. Valjda ćemo se tu složiti i pridružena znanost. Moje pitanje će biti vrlo konkretno, dva ću imati. Jedno je, lijepo vas molim da odgovorite, ako možete, a vjerujem da možete jer ste ministar financija, kada će se konačno povećati proračun kulture na način da svi koji u tom polju rade dobiju dostojne uvjete života. Drugo, vrlo konkretno pitanje, da li ćete prihvatiti amandman koji non stop dajem iz godine u godinu na rebalanse, na proračune, na sve, da se hrvatskom filmu povećaju sredstva za 6 milijuna eura kako bismo dostigli ono što se u nacionalnom planu predviđa, a to je 8 dugometražnih filmova koji garantiraju opstanak jedne kinematografije. Hvala. Izvolite odgovor. Hvala lijepo poštovana zastupnice. Pa naravno da je ulaganje u kulturu nešto što je prioritet i naše vlade i naravno da je kultura važna za identitet svakoga društva. Ja ću samo istaknuti kako je s obzirom na plan koji smo imali za 2024. godinu povećan ovim rebalansom proračun Ministarstva kulture za 99,4 milijuna eura, dakle na ukupno 655 milijuna eura, ali i kroz druge mjere Ministarstva kulture koje je predlagala naša ministrica Nina Obuljen-Koržinek, također smo činili sve da pomognemo i našoj kulturi. Isto tako ću, kada govorimo o filmu, istaknuti kako smo kroz HAVC omogućili da se i kroz porezni sustav, takozvani tax credit, omogući zapravo i poticaj svima onima koji ulažu u filmsku industriju na području Republike Hrvatske. Hvala vam.